Potresno, danas su prijatelji članovi porodice oprašte od čuveni književnici sidori Bjelice koja je izgubila bitku sa opakom bolesti i preminula u sredu 5. augustu u domu svojih roditelja. Tačno podne odražana je komemoracija u njenu častu Sava centra, ovog popodneva i Sidorini najbliži su se okupili na novom groblju da joj odeju posljednji počast. Dok je trajalo opelo i Sidorin sin Lav Pajkić napustio kapelu i počeo neotešno da plače pred svima okupljenima, i svim okupljenim prijateljima. On je u rukama stezao sliku svoje majke, a ovaj prizor slomi srca svima koji su ga ugledali.